Sad ćemo o novoj vrtićkoj godini i školskoj godini. Vrtićka počinje idućeg ponedjeljka, tjedan dana kasnije školska. S nama je Luka Juroš, pročelnik Gradskog ureda za obrazovanje, sport i mlade Grada Zagreba. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, najprije da vidimo o upisanima i neupisanima u vrtiće. Znamo da je to drama, da tako kažem, za svaku mladu obitelj i bilo je problema i je li se što popravilo ove godine? Pa evo, moram reći da smo značajno poboljšali situaciju sa brojem neupisane djece. Dakle, dok je taj broj prošle godine bio negdje oko 2700, početkom srpnja ove godine bio je negdje oko 1600. Uh-huh. To je i dalje veliki broj. To je i dalje veliki broj. To je broj s kojim nismo zadovoljni, ali ono što znamo jest da su to podaci iz početka srpnja. Uh-huh. Tijekom cijelog ljeta trajali su upisi kako u gradske vrtiće, tako u preostale kapacitete kad neki roditelj odustane, tako i u privatne vrtiće. Prošle godine u privatne i vjerske vrtiće, obrte, dadilje upisano je više od 1500 djece, a u gradske vrtiće 400 djece. Tako da vjerujemo da sada, kada u rujnu budemo opet prikupljali podatke, da ćemo moći reći doista da je skoro svako dijete upisano. Dobro, sad točkasto sam vidjela još tu i tamo ima neko slobodno mjesto. Tako je. Dakle, roditelji koji uspiju osigurati svoje mjesto temeljem bodova u službenim upisima, tijekom ljeta potpisuju ugovore za polazak u vrtić i dio roditelja odustaje. Tako da zato znamo na temelju prošle godine i svih prethodnih godina da ne mali broj djece bude upisan i tijekom ljeta. Ali vi imate u perspektivi i povećanje, dakle, broja kapaciteta do nove godine. Kakav je tu plan? Upravo tako. Dakle, mi smo od prošlog rujna do sada u 8 dječjih vrtića otvorili više od 850 mjesta. 4 od tih vrtića će sada biti završeni u rujnu. Govorimo o Žitnjaku, o Sestrinskom Kraljevcu, o Gajnicama te o Studentskom gradu. Ali od rujna do kraja godine bit će otvoreno još dodatnih 400 mjesta u 5 dodatnih gradskih dječjih vrtića. Onaj neki dugoročni plan je, dakle, 28 dječjih vrtića do kraja 2026. To je neki željeni plan, sa građevinom se zna odužiti, ali znači to je osiguranje za 2600 upisnih mjesta. Tako je. Dakle, Grad Zagreb doista u dječje vrtiće ulaže kao nikad u povijesti. Samo ova činjenica da ćemo u jednom mjesecu sada u rujnu otvoriti 4 dječja vrtića se nikad nije dogodila u povijesti Grada Zagreba. Sada imamo u nabavi za izvođača radova još 2 dječja vrtića. Jedan se priprema, dakle, ova dva su u Podbrežju. Ne mogu se sad sjetiti, ali ovaj koji je u nabavi, govorimo o Stenjevcu, tako da još dodatnih 650 mjesta će sada biti nabava za izvođače. Tako da ovaj trend i ova dinamika koju smo stavili do 26. ide kako je planirano. E sad, varira broj djece, to je svake godine. Imate ove godine zapravo i situaciju da dio onih koji su upisivali djecu privatne vrtiće želi u javne vrtiće. Imali to pretpostavljam ima veze i sa cijenom, budući da su cijene u privatnim vrtićima jako poskupjela. Tako je. Mi smo svake godine imali određen broj djece koji iz privatnih vrtića žele prijeći u gradske. I taj broj se ovaj put povećao za više od 2 puta. Mi smo ove godine povećali subvenciju za privatne dječje vrtiće za 100 eura u travnju, ali vidjeli smo da su pojedini privatni dječji vrtići to iskoristili umjesto da smanje cijenu koju plaćaju roditelji, da povećaju cijenu koju naplaćuju od roditelja. Ono što da, oni imaju svoje razloge, puno se pisalo o tome, dakle, razlozi su veći troškovi, međutim poskupljenje je veliko, dakle od 150 do 250 eura, čak i više. Oni su zapravo nezadovoljni nekom kalkulacijom koju grad izdvaja u smislu čak i diskriminacije, jer vrijednost
po upisu djeteta nije podjednaka. Dakle, govorimo sada o privatnim vjerskim vrtićima, javnim vrtićima. Kako ste računali te subvencije? Dakle, Grad Zagreb je naslijedio jednu arbitrarno određenu cijenu subvencije prema privatnim vrtićima, koja je iznosila negdje oko 200 eura. Mi smo u posljednjih godinu i pol tu subvenciju povećali za 140 eura. Tako da sada prosječno... Tako je, samo što inflacija nije iznosila 80% koliko je iznosi povećanje gradske subvencije. Tako da značajno smo povećali subvenciju, samo što vidimo da privatni dječji vrtići dio to koristi da smanji iznos koji plaćaju roditelja, dio to koristi da poveća svoju cijenu. Ono što je svakako potrebno je da pogledamo točno razliku između toga što javne usluge koje pružaju privatni i koje pružaju gradski vrtići. Mm-hmm. Primjerice, u gradskim dječjim vrtićima pohađa oko 1300 djece s težim teškoćama. U privatnim dječjih vrtićima djece s težim teškoćama samo je 33. To stvarno nije usporedi broj. Jasno je da je cijena koju Grad Zagreb mora platiti da bi osigurao valjanu skrb za tu djecu, povećava iznos koji se izdvaja iz gradskog proračuna. Mislite li da je to povećanje cijena opravdano? Dakle, postoji tu nekakva kalkulacija i najam prostora se povećao i treba platiti odgajatelje kojih nema i tako dalje. Znači, tu govorimo o privatnim poduzetnicima. Svaki od tih vlasnika privatnog dječjeg vrtića ima svoju poslovnu računicu. Neki ciljaju veće profite, neki ciljaju manje profite, neki imaju različite troškove. Znači, ne bih ulazio u odluku pojedinog vlasnika o njegovom ili njezinom poslovanju, ali ono što ćemo svakako napraviti sada nakon upisa, ćemo napraviti jednu analizu i predložiti jedan novi model koji će biti pravedan kako za vlasnike privatnih vrtića koji doista pružaju javnu uslugu. Dakle, biće neki promjena u subvencijama ili? Svakako. Dakle, to smo već najavili prije ljeta i ono što je prioritet je sada doista da ovi upisi završe, da vidimo u rujnu kako izgleda bilanca i u gradskim i u privatnim vjerskim vrtićima obrima dadlje. Onda ćemo napraviti prijedlog jednog novog modela subvencije. Veliki problem s kadrovima, to znamo i kad je reč o odgajateljima i stručnim službama, logopedima, asistentima, rehabilitatorima. Kako stojite s tim u Zagrebu? Pa moramo reći da sa strane stručnih suradnika, što znači ovi psiholozi, logopedi i tako dalje, Grad Zagreb stoji dobro. I tu je još jedna razlika u javnoj usluzi. I Grad Zagreb u svakom gradskom dječjem vrtiću ima puni tim stručnih suradnika, dok državni pedagoški standard ima niže nekakve kriterije, samo određen broj tih stručnih suradnika. U stručnim suradnicima, dakle, situacija je dobra. Na razini odgojitelja u Zagrebu, kao i u ostatku Hrvatske, doista postoje otvorena pitanja. Mi smo sada u srpnju potpisali dodatak kolektivnom ugovoru kojim se za 11,8% prosječno povećava masa plaća za gradske dječje vrtiće, tako da želimo biti atraktivni poslodavci i to ćemo nastaviti. Ali pitanje zašto nema odgojitelja na tržištu rada, doista pitanje je za ministarstvo i za državu. Posebno su nam dakle, važne sve one djelatnosti koje brinu o djeci s teškoćama u razvoju. O tome ćemo posebno, samo da vas pitam još za školu. Dakle, upisi, prvašići, koliko ih je, kako stoji? Dakle, broj prvašića još nije finalan jer ljudi mogu upisati, prijaviti se za upise doista do kraja ljeta, ali vidimo da već sada da će to biti oko 7.500 djece, što je otprilike slično kao i prošle godine. Kad govorimo o kapacitetima, neka namjera je jednosmjenski rad, ali o tome neka mjesta mogu samo sanjati. U Zagrebu to je predviđanje dugoročno. Tako je. Znači, Grad Zagreb doista kroz desetljeća neulaganja u vrtiće i u škole našao se u situaciji da oko 2/3 osnovnih škola radi u 2 smjene. Mi smo doista napravili sve što je moguće da pokrenemo izgradnju novih škola. Sada imamo u javnoj nabavi radove za školu
u Borovju, odnosno za dogradnju, imat ćemo u Laništu, imat ćemo također i u Podbrežju. Zapravo mislim da je tamo dječji vrtić. Ali u svakom slučaju sada ćemo imati 3 u Ministarstvu znanosti. Na suglasnosti čeka još 7 osnovnih škola za potporu za prelazak u jednosmjensku i kontinuirano ćemo u sljedećem periodu razvijati nove projekte. Dobro, neke se škole rade od samog temelja, ali uglavnom kad je riječ o školama u tijeku su radovi na 4 objekta. Tako je. Sad, kad govorimo o djeci s teškoćama u razvoju, možemo govoriti o vrtićkim skupinama i o školskim, kakva je situacija, koliko je bilo zahtjeva za vrtiće, za vrtićka upisna mjesta? Mi smo ove godine vidjeli veliko povećanje zahtjeva za upis djece s teškoćama u razvoju, otprilike 380 na otprilike 500 zahtjeva. Većinu tih zahtjeva uspjeli smo ispuniti tijekom još do početka srpnja. Ostao je određen broj neupisane djece. Koliko je to povećanje u odnosu na ove protekle godine? Dakle, ovo je povećanje kako do sad nije Grad Zagreb vidio. Dakle, broj zahtjeva za upis djece s teškoćama lagano raste, ali ovaj skok koji govorimo o doista više od 1/3 u samo jednoj godini nije bio nedavno zabilježen. O kakvim teškoćama u razvoju se radi? Dakle, tu su od lakših do... Tako je, tu postoje 3 glavne vrste koje nacionalni standardi grupiraju. Znači imamo lakše teškoće u razvoju, to može biti recimo poremećaj pažnje, mogu biti zdravstvene teškoće, govorimo recimo o alergijama, i naravno teže teškoće koje onda mogu uključivati različite poremećaje bilo u ponašanju, bilo u psihofizičkom razvoju. To govorite za vrtiće? Tako je. Dakle, to je bilo povećanje u dječjim vrtićima. To znači da trebate imati posebne pripreme djelatnika? Tako je. Dakle, Grad Zagreb, doista, to je ovaj dio financiranja koji Grad Zagreb povećava. Mi smo u roku od godinu dana, od prošlog ljeta do ovog ljeta, za 120 novih radnih mjesta povećali broj trećih odgojitelja. To su kvalificirani odgojitelji koji sudjeluju u radu kao treća osoba u skupini da pomažu za skrb za djecu s teškoćama. Mm-hmm. Pored toga smo više od 400 pomoćnih radnika za njegu, skrb i pratnju u svakoj jasličkoj skupini. Mm-hmm. Tako da doista za djecu s teškoćama svaka ulaganje koje je bilo potrebno Grad Zagreb je osigurao. Kad je riječ o školama i djeci s poteškoćama, kakve su tu brojke? Pa evo, moramo reći da smo i ovdje vidjeli doista velik skok od čak 500 više zahtjeva za djecu s teškoćama. Ovdje je razlika u tomu što radna mjesta osigurava ministarstvo. Dakle, mi smo za 120 radnih mjesta povećali broj odgojitelja u vrtićima, to financira Grad Zagreb. U školama sada tražimo dodatnih 16 posebnih razrednih odjela. To su razredni odjeli za djecu s teškoćama u školama i sada ovisi o ministarstvu hoće li osigurati tih 16 dodatnih razrednih odjela. Kako objasni tako velik broj povećanja? Je li to sad stvar medicinska dijagnostika ili dodatnog osvještavanja? Dakle, to nisu sve, to nisu djeca koja trebaju posebnog asistenta, neka imaju manja oštećenja, neka upravo veća. Tako. Dakle, to je osnovna doista, škola. Mislim, na kraju i u dječjim vrtićima i osnovnim školama trend se vidi da je jednak, da se povećava broj dijagnosticiranih teškoća. Mm-hmm. Ovome bi doista možda trebali i više govoriti stručnjaci, ali ono što mi vidimo iz dijaloga s njima je da roditelji češće se obraćaju stručnjacima za provjeru, za dijagnostiku i s obzirom na te povećane zahtjeve, onda stručnjaci češće i dijagnosticiraju teškoće i onda bi trebalo vidjeti na koji način ta povećana dijagnostika utječe na sustav. Vidimo da treba više ulaganja u skrb za djecu s teškoćama. Mi smo nadležni za vrtiće i uložili smo i uložit ćemo sve što je potrebno. I u školama ćemo sada dati dodatnu podršku, dodatna sredstva za privremene pomoć školama. Dakle, 16 novih posebnih odjela za djecu s teškoćama u razvoju ove školske godine. Da bi
se skrbili za tu djecu, ministarstvo mora odobriti otvaranje do 16 posebnih razrednih odjela, a mi ćemo povrh toga još školama za kojim treba pojedina ad hoc podrška stručnjaka u recimo prijelaznom periodu dok dijete tek ulazi, za to ćemo osigurati dodatna sredstva. Škola počinje za 2 tjedna. Jeste pritisnuli ministarstvo za odgovor? Dakle, mi smo, djeca s teškoćama dobivaju rješenja od svojih, od povjerenstava u kojima postoji stvarno širok tim stručnjaka i ta rješenja dolaze tijekom cijeloga ljeta. Kako dođe dovoljan broj rješenja za otvaranje posebnih razrednih odjela, tako mi šaljemo na ministarstvo i doista u ova 2 tjedna očekujemo vrlo intenzivnu razmjenu s ministarstvom. A dobro, o kom novcu se radi? Pa gledajte, znači to je 16 razrednih odjela, dakle tu sigurno se radi najmanje o 16 edukacijskih rehabilitatora. Moguće je da je ovisno o vrsti teškoće potrebno i neko dodatno radno mjesto, ali tu sigurno, ako govorimo da je grad Zagreb osigurao 120 radnih mjesta u jednu godinu, ta red veličina je značajno manje za državni proračun. Da, zanimljivo bi bilo provjeriti u drugim gradovima, ali je li riječ o povećanju broja djece s teškoćama u razvoju? To znamo i znamo da to povećanje doista na razini cijele Republike Hrvatske. U Zagrebu je povećanje od 2/3 u 10 godina. U ostatku Hrvatske je nešto manje, negdje oko polovicu, ali 40%, ali da, povećanje broja djece s teškoćama vidi se u cijeloj Hrvatskoj. Vi ste već našli te rehabilitatore, dakle ljudi, kadrovska schema je napravljena? U dječjim vrtićima, da. Za to smo mi nadležni. Za škole će natječaj raspisivati same škole, ali prvo ministarstvo treba odobriti otvaranje tog posebnog razrednog odjela. Dobro, mi sad, s obzirom da za 2 tjedna počinje škola, ta djeca će vjerojatno ostati bez potpore, ako se to ne riješi. Pa, znači, doista ono, očekujemo te odgovore u svakom trenutku i nadamo se i napravili smo sve s naše strane, da. Ono što je nadležna škola, što je nadležan grad, napravili smo sve da ta djeca započnu školu s odgovarajućom skrbi. Potražit ćemo i mi odgovore. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala vam.